Dobar dan, ja sam Liljana i mi se nalazimo u prostorima Galerije Klovićevi dvori na Gornjem gradu. Ove godine održat će se 16. po redu manifestacija Noći muzeja. Kao što smo mogli svjedočiti protekle 2020. godini, kao godini koja nas je na neki način izbacila iz uobičajene putanje i mnogima nanijela velike štete, svi smo se morali tome prilagoditi i ovu Noć muzeja organizirati online. U potresu su, nažalost, mnoge ustanove oštećene, ali Galerija Klovićevi dvori je sačuvana i mi smo tako mogli i dalje otvarati nove izložbe, pridržavajući se naravno svih epidemioloških mjera. U sadašnjim novim i izvanrednim okolnostima, po prvi puta u dugoj povijesti Palače u Opatičkoj 10, umjetnička djela modernog slikarstva privremeno su izmještena iz svoje matične kuće i izložena su u našoj galeriji. Povijest te palače jednako je interesantna kao i njezine umjetnine. Ona je građena polovinom 19. stoljeća kao rezidencijalni dom plemićke obitelji Vojnović-Paravić. Godine 1880. oštećena je u prvom potresu i prodana kraljevskoj vladi koja tu smješta odjel za bogoštovlje i nastavu. Na čelu tog odjela dolazi 1891. godine Izidor Kršnjavi i u suradnji s Hermanom Boleom počinje rekonstrukciju zgrade i tako nastaje palača s odlikama historicizma, odnosno primjenjuju se elementi historijskih stilova kao što su neoromanika, neogotika, neorenesansa u tada suvremenom arhitektonskom oblikovanju. Palača je veći dio svog postojanja bila sjedištem različitih državnih, javnih, obrazovnih i znanstvenih institucija. Prošla godina nije prvi puta da je palača stradala u potresu, naime već sam spomenula 1880. godinu, ali moram spomenuti i 1990. kada je ona također pretrpila znatno oštećenja da bi evo sada nakon 20 godina gotovo doživjela isti scenarij. Međutim, ona formom i sadržajem i dalje odražava duh i smisao kakav je zamislio Izidor Kršnjavi. On je sljedeće rekao: moja je temeljna ideja da zgrada u kojoj se obavljaju najodlučniji poslovi na polju nastave, u kojoj se utječe i na upravna pitanja bogoštovlja, vanjskim svojim oblikom bude primjerena toj zadaći vlade. Želio sam da se tu, na umjetnički način, izraze svi kulturni temelji na kojima stoji naša nastava, klasična prošlost i kršćanstvo, idealizam i realizam. Današnji Hrvatski institut za povijest važna je istraživačka institucija čiji znanstveni interesi obuhvaćaju proučavanje hrvatske povijesti od kasne antike do suvremenosti. Najreprezentativnija prostorija u palači je Zlatna dvorana, gdje se mogu vidjeti djela ponajboljih hrvatskih slikara epohe. To su Vlaho Bukovac, Celestin Medović, Oton Iveković, Bela Čikoš Sesija, Ferdo Kovačević, Ivan Tišov, mladi Robert Frangeš Mihanović. Kako bismo mogli uživati u djelima navedenih majstora, otići ćemo sada zajedno sa djecom u prostorije izložbe pod nazivom Povijest i umjetnost na zidovima palače u Opatičkoj 10 u Zagrebu, a vodit će nas Mate Marić, student povijesti umjetnosti, koje će svoje vodstvo prilagoditi najmlađoj populaciji. Dobar dan, drago mi je da ste došli na ovu izložbu i ja ću se potruditi prilagoditi vodstvo najmlađim uzrastu, najmlađima. I čuo sam da sestre Frida i Paula žive na Gornjem gradu, pa ste sigurno primijetili ovu palaču, jeste? Opatička 10, dakle to je palača gdje se danas nalazi Povijesni institut i nažalost u ovom zadnjem potresu su stradala neka divna umjetnička, stradala je palača, odnosno u potresu, pa smo divna umjetnička djela prenijeli ovdje u prostorije Galerije Klovićevi dvori, pa ćete danas vidjeti neke od tih slika. Kad šetate, možete primijetiti da je ova ulica dosta uska, je li tako? I onda možete vidjeti ovu dvojicu dva kipa, dvije skulpture, gdje imamo njihova ramena i glavu. To vam se zove bista. To su dva grčka filozofa, dakle radi se o znanosti. I onda mi automatski znamo da je ova palača nešto vezano za znanost, ili tako. Ne znam jeste ikad primetili ovu ogradu divnu.
kako je raskošna i bogata. I to su vam napravili učenici srednjih škola. Dakle, strukovne srednje škole za vremena Hermana Bollea. To je bilo prije 100-tinjak godina. I vidite kako i dan danas se ogleda u jako dobrom stanju i divimo joj se i dan danas. Vlatko Bukovac je naš jako poznati hrvatski slikar i Bukovac je odlučio naslikati sliku Živio kralj. Sad, kad Hrvatska je nekoć bila dio Austro-Ugarskog carstva, isto kao što je danas, na primjer, Hrvatska dio Europske unije, tako je tada bila dio Austro-Ugarskog carstva. I kada bi car došao u Zagreb, onda bi se održavalo ovako veliko slavlje. Ovo je stražna strana Mimare, muzeja. Jeste čuli za taj muzej? Vi imate ove hrvatske trobojnice, mnoštvo važnih ljudi, srednjoškolce i onda osnovnoškolke tu. Dakle, tako bi se proslavilo primanje cara u naš grad. Evo, recite mi, jel imate kakvih pitanja možda? Imam jedno pitanje. Da. Tko je ova teta učitelja Marija? To vam je učiteljica. Dakle, nekada su škole bile muške i ženske. Isključivo ste u vašem razredu mogli imati druge curice ili dječake, ovisno o tome tko ste. Ko je ovaj muškarac? Taj muškarac koji je vjerojatno zborovođa ovih šestinskih dječaka koji su bili obučeni, dakle, u narodne nošnje, šta bi se nosilo u šestinama dok bi oni muzicirali tako na javnim nekim prigodama. Znate, kad imate neko javno okupljanje ili slavlje, uvijek će tu biti neki zbor, orkestar ili slično. Dakle, ovo je bio dirigent, zborovođa, osoba koja je vodila ove dječake. Čemu je služila ta dvorana? Ta zlatna dvorana je služila za velike svečanosti, neke kad bi došli državnici iz nekih drugih zemalja, kraljevstva i slično. I imate isto tako, ćemo vidjeti u prostoru galerije i slike iz renesansne sobe, koju je često Izidor Kršnjevi koristio kao svoj ured, odnosno to je na neki način bila i soba za sastanke, a ovdje bi se održavale svečanosti. Evo ovdje gledate sliku Mate Celestina Medovića, dolazak Hrvata. I sad, Hrvati nisu oduvijek živjeli na ovim prostorima. Znate kad se vozite na more, vidite da to je nešto, pa iščekujete trenutak kad ćete ugledat more, jel tako? I znate oduševljenje kad vidite more? Da. Jedno ste dočekali. I tako su isto Hrvati kad su lutali Azijom, Europom ili kud god, i onda kad su došli na ova područja su se odlučili tu nastaniti i vidite, oni ljube zemlju, kako im je tu bilo divno zapravo. I sad Mate Celestin Medović na ovoj slici prikazuje Hrvate onako iz 7. stoljeća, 7. 8. I oni tu nose koje kako oružje. Pa me zanima, jel prepoznajete koje je ovo oružje tu? Mač. Tako je. Ali prepoznajete o čemu se radi tu? Strijele. Strijele se inače čuvaju u Tobolcu. Zanima me još, jel možete pogoditi o kojem se dobu dana radi ovdje? Zalasko sunce. Tako je, bravo. Zato što je slikar koristio koje boje? Onako narančaste, žučkaste i crvenaste. Bravo. Dakle, slikar koristi te boje da dočara kraj dana, zalazak sunca. Evo, jel imate vi kakvih pitanja? Zašto su ovdje sva oružja i zašto ne bez? Dakle, oružja su imali zato što su se mogli susretati s nekakvim opasnim neprijateljima kad bi oni lutali tako kad bi velikim udaljenostima tako lutali, oni bi mogli susresti, na primjer, nekog neprijatelja ili bi mogli susresti neku divlju zvijer, nekog medvjeda, divlju svinju ili bilo šta bi im predstavljalo opasnost. A ljubi zemlju zato što mu je predivno to, dakle, to je neki čin kad čovjek jako voli gdje je, jel? Tako da su oni zavoljeli tu gdje su došli i vidite da je ovdje isto tako uzvikuje prema nebu božanstvu kako je divno tu zapravo. I odlučuju se tu nastaniti onda, jel? I ostati gdje su do dan danas Hrvati.
Evo sad se nalazimo pred slikom kralja Ladislava Napoljskog. Isti je slikar kao na prethodnoj slici Dolazak Hrvata. Se sjećate tko je taj slikar? Bravo. Dakle, Matica Lestin Medović je slikar sa samog juga naše zemlje, rođen je u Puni Pelješkoj i često bi za njegove ove slike pozirali njegovi mještani tamo, jel? Kako se radi o krunidbi, pronađite kraljicu prvo, evo. Bravo, to je kraljica. A jel možete pronaći kralja? A zašto je to kraljica? A gdje mu je kruna ako je to kralj? Pa to je na jasniku, zato što se radi o krunidbi, jer on tek treba biti ukrunjen, jel tako? Jel možete primijetiti ko je tu još oko krune? Svećenik. Bravo. Dakle, svećenik, odnosno nadbiskup, bi trebao uvijek ukruniti kralja. Ne znam jeste gledali filmove, pa kad se kralj kruni ga papa ili neki svećenik ili neko iz crkvenih krugova. Jeste vidjeli takve filmove možda? Super. Jel imate pitanje, možda još kakvih? Da, koja je ova žena iza kralja? To je vjerojatno bila neka njena ili kći može biti, ili pratnja, bilo kakva pratnja. A jel možete pretpostaviti da ovo, to je dakle slikar slikao početkom 20. stoljeća, jel? I ti ljudi nisu bili živi kad ih je on slikao. Dakle, on bi morao koristiti neke modele da njemu poziraju za to. I sad, tipa, vi ste mogli biti odabrani da pozirate kao ova djevojčica ili dječak ili nešto takvoga, ali Mato Celestin Medović je odabrao Ljerku Šram da pozira za kraljicu, jel znate tko je Ljerka Šram slučajno? To je bila poznata zagrebačka kazališna glumica s početka 20. stoljeća. Isto je jedan hrvatski slikar i njegovu sliku Pokrštenje Hrvata. I sad ja ću odgovarati vama na pitanje. Evo, izvolite pa me pitajte ako imate kakve pitanje. Ja. Evo, izvolite. Taj čovjek ne spava, on je u bolovima, on tuguje. Ako se približiš vidjet ćeš kako mu je lice nekako tužno, on tuguje nad prošlošću zapravo ovdje. Da? Zašto ovaj muškarac drži mač? Taj muškarac drži mač, odnosno ovo oružje, zato što želi napasti ovu dvojicu tu. To su Čiril i Metod. Čiril i Metod su pokrštavali Slavene i Hrvate, dakle on je htio njih napasti zapravo. A tko je ova žena ovdje? Ova žena tu. Ta žena, dakle ona plače nad tim prošlim bogovima, jer Hrvati, odnosno Slaveni, prije kršćanstva su vjerovali u neke druge bogove, jel? I sad ona plače tu pred Bogom koji je pao, jel? Koji su zamijenili sad kršćanski bogovi. Imate ovdje grupu ljudi koja je prihvatila dakle, kršćanstvo i s ove strane imate grupu ljudi koja se bori protiv kršćanstva. E sad, zašto je to tu? Vjerojatno zato što je pala u silnim tim borbama i nekome ispalo iz džepa ili iz ruke, jer vidite kako je to sve nekako dramatično, nemirno, jel tako? Svi su tužni. Pa, jel možete naći neke koji nisu baš tužni na ovoj slici? Ovi ljudi sa lijeve strane. Tako je. Ti slikar prikazuje ove ljude ovako mirne, staložene, sretne zapravo. Oni su tužni, agresivni, nisu baš onako, nije im svejedno. A evo još jedno pitanje, sad ja imam za vas. Jel možete na način na koji je ovo slika na sliku, jel možete primijetiti ko su možda najvažniji ljudi na ovoj slici? Tako je. Zašto mislite da su oni najvažniji? Zato što su oni, na primjer, tema. Da? Bravo, zato što su na najvišem kamenu i tako on nama objasni da su oni tema te slike da su najvažniji. Zato što se svi ostali likovi isto rade oko njih. Tako je, super. Dakle, to vam se zove kompozicija.
kada umjetnik likovni smješta likove stvari u neki likovni prostor i kompozicijom nam nešto komunicira. Čuo sam da je neko od vas svira klavir. I ti? Ja ne sviram, nego vježbam. Super. Super. A jesi čula za kompozicije nikad? Dakle, kako u glazbi imamo kompozicije, isto tako i u likovnoj umjetnosti imamo kompozicije, jel? Jel ima još kakvog pitanja? Da. Što je ovdje vatra i u njoj je nekoliko? Zašto je tu vatra? Zato što su ove dvojice, dakle Čiril i Metod koji pokrštavaju i sad padaju ti slavenski bogovi. Dakle, to zamislite da su oni vjerovali u nekog drugog boga prije i oni su to spalili, dakle kršćani, i ovdje je pala glava od boga, vidite, dakle s ove tu visine je pala tu i sad izgara ta svetskoga. Tako je, od tog slavenskog boga. Ili si ti imala još pitanje, ne? Ne. Je li još ima pitanja možda? Evo kako ste sad gledali ovu sliku tu, dakle pokrštenje Hrvata od Bele Čikoša sesije. Ovdje je, jel možete primijetiti sličnost sa ovom slikom? Da se radi o istoj situaciji, ista stvar, samo što je ovo skice te druga cjelovnica. Bravo, skica. Dakle, upravo je to riječ koja je važna tu, zato što umjetnik radi skicu, odnosno studiju prije u maloj dimenziji, pa onda to stvori ovako veliko jer bi bila šteta platna i boje. Da, nije ista boja. Znate sad? Ima nekoliko razlika zato što je prvo tu pokušavao nešto napraviti u bolju dimenziju. Tako je, upravo to, bravo. Super. Evo sada gledamo opet slikara Matu Celestina Medovića kako prikazuje zaruke jednog kralja i jedne kraljice. To ćemo otkriti kasnije. Sad, znate li vi kako se sklapaju zaruke? Ja mislim da se tako stane da znači prije se tako da je jedna mala djevojčica donese jednu pladanj na kojem su razni prsteni i tako i onda kralj zabere jedan i daje. Ali dobro, kako se danas sklapaju, da? Imam ja jedno pitanje, zašto su ove dvije žene i ova tutorica zašto tutorica nosi ogrlice i to na platnu i zašto su one zakrivene zlatom žene? Zašto nosi na platnu? Zato što je ona je rekla, dakle prstenje se donosi na tanjuru, jel tako, na nekom pladnju, nećemo reći tanjur, pladanj, i onda uzima, dakle, onaj koji ovaj prosac uzima ruku mladenke, jel tako. Zašto su ovako raskošno obučeni? Pa zato što se radi od zarukama, to je bila moda nekog drugog doba, jel tako. Ali kako danas prepoznajete zaruke? Zato jer imaju drugdje haljine. Ne, okej, da, dakle ne radi se o tom dobu, ovo je neka prošlost davna, ali kako danas vidite da su se ljudi zaručili? Šta oni imaju na ruci? Prsten. Tako je. Evo, pa sad nađite ovdje prsten. Super, baš ste dobro primijetile. Dakle, tu kralj zaručuje kraljicu, je li tako? Sad, u kojem se kralju radi, to je bio hrvatski kralj Dimitar Zvonimir. Ovo je bila ugarska princeza Jelena. I time je nastala ta hrvatsko-ugarska država. Ali slušam vaše pitanja. Evo, izvolite. Ne, ovo je kralj, dakle on stavlja prsten, vidiš, a ovo je bio brat od kraljice, dakle ugarski kralj je to bio. Jel imate još pitanja? Ja imam za vas pitanje, evo. Koje cvijeće prepoznajete ovdje? Možete se približiti. Koje ruže, kojih boja ruže sve? Jel ovaj svijet prepoznajete?
Dakle, tu se radi o perunici, irisu. Imamo i svakako to nekako cvijeće. Da mislite zašto baš cvijeće? Zašto su prikazali cvijeće? Možda zato što je kao... Ja to sam više... Pa moguće, ili to mali pupoljak ruže možda. Približi se, možda ćeš bolje onda. Da, moguće ovo, jel? Jel prepoznaješ možda ovaj tu mali cvjetić? Da, bravo, maslačak, super. Imate slikara Ivana Tišova koji vam je slikao na svodu Zlatne dvorane. Dakle, ta Zlatna dvorana je bila toliko raskošna da je gore po svodu imala isto tako i slike. I vidite kako je raskošno ukrašen taj svod. I sad Ivan Tišov, čiji ćemo jednu studiju, dakle skicu. Jel se sjećate šta je skica? Da. Kad neko napravi kao prvo bih htio napraviti prekrasnu sliku pa da vidi da li će ono biti baš prekrasna, a ako neće onda će izabrati drugu. Super. Vježba. Evo tako, vježba prije nego napravi veliko djelo. I sad mi ovdje smo uspjeli donijeti samo jednu skicu Ivana Tišova, zato što ove slike su ostale gore na svodu. Evo, približite se ovoj skici. Ovo je astronom, odnosno personifikacija znanosti. Pa mi sad recite, ali primjećujete nešto neobično na ovoj slici? Ali nešto jako neobično. Još malo neobičnije. Gledate na krivoj strani. Aha, a šta vidite na nebu? Približite se, gledate onako do strane. Dobro, ali još nešto onako jako neobično. Oblik čega? Tako je, to je neobično. Dakle, vidimo tu oblik, ženski oblik u toj svjetlosti. Tako je. Tijelo, ruke, da, super. Dakle, on je nama htio reći kako znanost uvijek možemo dalje i dalje istraživati, nikada nije dosta, nikada ne možemo imati svo znanje ovoga svijeta, jel tako? Tako da uvijek moramo učiti. Sad se nalazimo opet pred jednom slikom Ivana Tišova, djevojka s lutnjom. Recite mi, jel vi svirate nešto? Da. Što? Klavijatur. I gitar. I gitar, super. Ja sviram violin. Violin, lijepo. Dakle, jeste čuli ikad za lutnju? To je jedan instrument koji se malo više prije možda koristio. To se isto radi o budačkom instrumentu, žičanom, nešto slično kao gitara, pa si možda ti najviše upoznata jer sviraš violinu. Ali ajmo pogledati još jedan stariji instrument. Ovo je opet slikar Ivan Tišov i recimo nešto slično harfi. Dakle, na dobrom si tragu, ali to se radi o kitari. Dakle, kitara ima 7 žica, recimo. Zato što se prije tako bilježilo U. Dakle, V, U. Dakle, muzika, možemo to tako, muzika, tako se zove slika. Jel imate još pitanja možda? Ako nemate, reci. Ja imam jedno. Da. Zašto, na primjer, u njenoj kosi ima svijeće i onako je lijepo obučena? Zašto? Zato što je umjetnik htio pokazati kako je ona elegantna, lijepa, odnosno htio je to povezati sa glazbom. Pretpostavljam da je tebi glazba nešto jako lijepo, divno, nešto što te inspirira. Isto tako je on htio pokazati osobu koja svira nešto, da je to utjelovljenje te neke ljepote koja njemu predstavlja i glazba. Kitaru ćemo vidjeti i u idućoj prostoriji, sad pa vamo se uputiti u posljednju prostoriju. Evo, dobrodošli u posljednju prostoriju ove izložbe.
sesija naslikao ove sve knjige, odnosno neke isječke iz ovih knjiga je Bela Čikoš sesija slikao po zidovima renesansne sobe i sad ćemo pogledati ta dijela. Inače, vi ćete čitati ove knjige kroz vaše više razrede osnovne škole i u srednjoj školi. Tu se radi o jako važnim dijelima. Inače je jako teško. Koja? Ljubav ili smrt. Jako je teško. Pa, da, jako je teška. Kao Flera vidi pac. Da. Možemo krenuti dalje. Dakle, ovdje govorimo o Beli Čikošu sesiji. On je naslikao sve ove slike što ih vidite u ovoj prostoriji, ali pogledajmo prvo ovu sliku. Homer uči Dantea, Šekspira i Goethea pjevati. Jel prepoznajete onaj instrument kitaru negdje? Evo, pokažite mi gdje je kitara. A s obzirom na kompoziciju, odnosno na način na koji su smješteni likovi, na koji oni sjede u prostoru, na koji su razmješteni, jel možete pogoditi ili nagađati tko je najvažnija osoba na ovoj slici? Bravo, tako je, to je Homer. Ne znam, vjerojatno do sad niste čuli za Homera, ali to je jedan važan grčki književnik, super, grčki književnik filozof. Nasuprot njega su druga tri važna književnika s kojima ćete se vi kasnije upoznati kroz vaše obrazovanje. Reci. Zašto su svi tako lijepo učili? Zato što je svečana prigoda, jer on uči njih pjevati, on poučava njih književnosti zapravo tu. Tako da, jel možete pretpostaviti gdje je ovo prilike? S obzirom na, je li Oleandre, pa ove Čemprese. Gdje? U šumi, ali vidite kako je nekako nebo posebno onako i vidite ovaj mramor. Malo cvijeće liči na cvijeće, malo liči kod džungli. Pa mislim da nije u džungli, nego na Mediteranu, u Grčkoj je negdje radnja, vjerojatno. Dobro, to je samo pretpostavka, ali imate ovaj divni mramor, nebo, to Oleandre mediteranske i ove Čemprese i ovdje imate lovorov vijenac. Jeste ikad čuli za lovorov vijenac? Kao nešto za pobjednike, ili tako? Ovdje Goethe približava Homeru taj lovorov vijenac, jer je on pobjednik. Možemo krenuti dalje. Ovdje imate istog slikara. I se sjećate do sad kako se zove slikar? Bela Čikoš sesija. Bela Čikoš sesija, bravo. Blizu. Ovdje je prikazao smrt Cezarovu. Jeste čuli ikad za Cezara? Da. Tko je to bio? Ne, nisam čula za to Cezara, nego moj deda je jednom zaboravio, sam čula za njega, ali moj deda je jednom zaboravio kako se zove moj pljesak, pa je zvao Cezar, ali se neće zove Oskar. Evo, super. Dakle, danas ljudi tako često nazovu možda neke ljubimce, ali... Sada se će biti pas Oskar Vlad. Lijepo ime za psa. To je napisano. Da, reci. Imam jedno pitanje. Da. Znate možda tko je ovaj muškarac tu? To ću vam odgovoriti kad mi kažete tko je Cezar. To je bio sluga Cezarov, dakle Cezar je bio rimski car. Jeste ikad čuli za rimske careve i rimsko carstvo? On je ovdje ubijen i onda ga je njegov vjerni sluga Antonije pokrio ovako plahtom. Jel? Zato što su ga izdali. Izvoli. Cezar, istina Ne, nije istina. Ali slična je odjeća, pa bi moglo nas navesti to na krivi put, ali ovdje se ne radi o tome zato što vidimo radnju koja se dešava. Reci? Imam jedno pitanje. Zašto je najprije ovaj muškarac dignuo ruke kao kada se želio slijediti nešto učiniti? Ne, nego zato što vidite ove ljude tu. Dakle, to je, zamislite, rimski car je mrtav i sad svi Rimljani, građani, žele vidjeti šta je sa carem, jer on zbilja mrtav.
i onda su postavljeni bili vojnici koji su trebali rasterati tu bijesnu rulju ispred ulaza u ovo Pompejevo kazalište. Recimo. Gdje je sad rimski car? Sad je rimski car mrtav, nažalost. Ali imamo puno skulptura koje nam svjedoče o rimskim carevima i čak i neke u Hrvatskoj. Idemo dalje, pa ću ja vama postaviti par pitanja. Ovo je opet isti slikar, dakle Bela Čikoš-Sesija. I sad imam za vas pitanje, jel vidite ovdje neke ptice možda? Da, ovdje. Jel znate možda koje su to ptice? Da, nešto slično, zdravo su to, dakle, te crne tajanstvene ptice. Evo, imam za vas još jedno pitanje. Jel znate slučajno što je kontrast i vidite li ga igdje ovdje? Ovdje je kontrast, ovdje ovo puno i ova svjetla zemaljska. Tako je, bravo. Dakle, kako ugla svijetli i ovo je tamo i ona rastjeruje tamo. Ovdje opet imamo, dakle, slikara Belu Čikoša-Sesiju i jedan njegov manji format. Ovo je on nacrtao dok je još bio na akademiji u Beču. I za to je 1890. dakle te godine na studiju dobio nagradu za najbolju kompoziciju na Bečkoj akademiji. Evo vidite tu radnju na ovoj slici. Jel primjećujete slično sa možda nekom drugom slikom u ovoj prostoriji? Ja primjećujem da je ova slika ista kao i ova i isto je Da, ista tema, je li tako? tema i isto su napravljeni detalji kao i ova. Kako smo rekli da se to zove? Skica. Skica ili studija, može. Reci. To je To je bio onaj štit. Dakle, kad imate štit i mač, jel tako, moramo se i braniti i napadati, jel tako? Aha, ovo je kamen, da to može reći nekoliko, da. Reci. Zašto neki ljudi, na primjer, ovaj čovjek leži? Hoćemo se do glavne slike zaputiti da vidimo u večer. Dakle, vidimo da on ovdje leži. Jel tako, neki su tu, vidite ovu strijelu, dakle neko je ubijen na ovoj slici. I sad, a vidite ovu drugu skupinu ljudi? Jel vidite da tu itko leži ili da je ubijen? Ne. To vam je zato što je Odisej s Telemahom došao u svoj rodni grad, Itaku, nakon 10 godina lutanja, i onda je zatekao sve te prosce, sve te muškarce koji žele dobiti ruku njegove žene Penelope. Dakle, o tome ćete više čitati kasnije u srednjim ili višim razredima osnovne škole. Recimo. Da li su ovi dobri, a ovi zločesti nije? Pa sad konvencionalno bi rekli da su ovi dobri, a ovi zločesti. Zato su oni kao ubijeni i nas je umjetnik Bela Čikoš-Sesija htio naučiti nekoj lekciji zapravo tu. Odnosno odrediti tko su dobri, tko su zločesti. Ja sam primijetila jednu razliku, da je ovdje strijele, a na skici te slike je ovdje štit. Da, pa to je zato što je on odlučio nešto drugo napraviti kad je od skice do ove slike, jer je on nakon 8 godina ovdje naslikao. Možda je dobio bolju ideju, jel? Reci. Ja sam nešto primijetila da ovaj tu čovjek je drugčiji od ovog čovjeka. Evo, upravo zato što je on dobio neku bolju ideju u međurazdoblju od tih 8 godina. Dakle, 8 godina je prošlo od skice do ove slike tu. To je kapa, vrlo vjerojatno, da, kapa. Izgleda, cure, ja se vama zahvaljujem što ste ovako lijepo pratili moje vodstvo i što ste sudjelovali u razgovoru na ovoj izložbi. Nadam se da vam je bilo dobro i da ste nešto novo